zdravstvenom sustavu koji je tijekom i u jeku ove krize pokazao, mogu reći, svoju snagu i adekvatno do sada, a nadam se u budućnosti odgovorio na sve izazove koje su pred nama. Upravo ti izazovi su bili jedan od razloga zašto smo se danas sastali, jer kao što znate, prijetnja svima je Omikron, ne treba računati da će on mimo ići i našu Lijepu. Nadalje, tu je mogućnost da se spoji četvrti i peti val, ali isto tako da se svemu skupa priključi i sezonska gripa. To sve skupa stavlja velike izazove pri zdravstveni sustav, stoga smo htjeli jednom zajedno sjesti i popričati o svemu, sagledati u kom pravcu se krećemo. Spomenuli smo i pitanje preopterećenosti zdravstvenih djelatnika koji više od 20 mjeseci svakodnevno vrijedno rade, i liječnici i sestre i svo nezdravstveno osoblje u našim bolnicama su na usluzi našim građanima i liječe ih. To je od velike važnosti, ali isto tako moramo biti svjesni da može doći i do određenog preopterećenja. I upravo smo svi suglasni da je najviše onog čega nam nedostaje je stopa procijepljenosti. Dakle, imamo dovoljan broj i bolnica, i kreveta, i liječnika, i sestara, međutim, ono što nam nedostaje, određeni stupanj procijepljenosti. Malo sam u uvodu elaborirao šire situaciju, pa mogu i vama pokazati određene elemente koje se odnose na usporedbu ove i prošle godine, kada je riječ o hospitalizacijama od kolovoza do 12. mjeseca prošle i ove godine. Vidite određeni pad, dakle ovo crveno je krivulja hospitalizacije u ovom trenutku. Taj pad se desio upravo zahvaljujući cijepljenju. On je mogao biti i veći, nažalost nije. Stoga budimo mudri, izaberimo znanost, izaberimo struku, cijepimo se i omogućimo da taj bude pad još veći. Lijepi pozdrav svima, Snježana Krpeta, posebna savjetnica ministra za sestrinstvo. Ovim putem bi se zahvalila svim svojim kolegama i kolegicama koji već 2 godine neumorno se bore sa svjetskom pandemijom. Zdravstveni sustav je ovaj put pokazao veliku snagu i međusobnu koordinaciju od našeg resornog ministra do svih zdravstvenih ustanova Republike Hrvatske. U datom trenutku našli smo se sa velikim izazovom nedostatka intenzivističkih sestara koje su bile potrebne u našem sustavu, ali dobrom organizacijom i funkcionalnosti našeg kriznog menadžera uspjeli smo i taj izazov napraviti uspješan. Pa ja bih samo ovdje dodao dakle, da je predsjednik Vlade izrazio veliku zahvalnost svim zdravstvenim djelatnicima na svemu što rade u ove 2 godine borbe protiv pandemije. Analizirali smo trenutno situaciju, smirivanje 4. vala, ali i ono što nas čeka u perspektivi, dakle, pojave nove varijante virusa i mogućeg 5. vala. Pa pozdravljam, želim vam ugodne blagdane i sretno novu godinu koju se nadam da će biti bolje nego što je bila ova. Nama je osobno, meni osobno, a i nama svim ravnateljima je izuzetno drago, znači zbog ovog sastanka koji je bio ovdje, što je premijer i predsjednik najvišeg kriznog stožera i naš ministar, znači profesor Beroš, što su nas pozvali ovdje i što smo prodiskutirali o stanju zdravstvenom sustavu. Zapravo očekujete onda u ovom potencijalnom 5. valu, s obzirom da čujemo da je zarazni omikron, pa manji simptomi, teži simptomi, očekujete li ono velike brojeve ili kako? Pa gledajte, kao što je danas komunicirano, ima neke sličnosti u ovog trenutka u kojem smo sada, kao i onaj sasvim na početku. Dakle, mi danas nešto znamo, ali dosta je još pitanja koji zahtijevaju odgovore što se tiče omikron varijante. Sustav se priprema na sve opcije. Činjenica je da je zarazniji, činjenica je prema onom što danas znamo da su nešto ipak blaže kliničke slike, međutim, s obzirom na izuzetno veliku zaraznost, za očekivati je veći broj i hospitalnih bolesnika. Upravo to je jedna od najvećih izazova koji su pred nama i zato je važno cijepiti se, pritom mislimo sa 3. dozom, znači docijepiti se da bi imali aktivnu imunu.